Da vam kažem, kao šef inspektorata, imam obavezu da kažem da je za mene izuzetno ozbiljna situacija na području Brčkog distrikta, posebno što se tiče zaštite stanovništva i zaštite zdravlja životinja, jer inspekcija vrši inspekcijski nadzor i nad zdravljem ljudi, životinja, zemlje, vazduha, zraka. Mi smo se organizirali po današnjem nalogu gradonačelnika da inspektorat bude nosilac aktivnosti vezano za inspekcijski nadzor za prikupljanje lešina, provoz lešina i ukopavanje tih lešina koje se budu prikupile od strane javno-komunalnog poduzeća, znači sa područja Vučilovca, Krepšića i sa područja plavnog područja. Mi smo obezbijedili u toku jučerašnjeg dana grobno mjesto, jamu, na području Vitanovića, znači vodeći računa o tome da ne bismo ugrozili zdravlje, život ljudi, znači vodili smo računa o s ekološke strane, da nema u blizini bunara, da nema stambenih objekata, najviša kota i to po mišljenju i nalogu i saglasnosti ovlaštene institucije, ovlaštene osobe da je to mjerodavno mjesto za takav ukop tih životinja. Jer mi na području Brčkog distrikta, odnosno Odjel za poljoprivredu, nije obezbijedio grobno mjesto ili kafileriju gdje bismo nekada koju smo imali za uništavanje takvih lešina. Mi smo je to odredili i dobili smo tu lokaciju. Naš plan rada je ovakav. Kada dobijemo zeleno svjetlo od javnog preduzeća komunalno, da su obezbijedili vozilo koje mora biti specijalno vozilo, nepropusno, da ne bi došlo do curenja tih lešina kada se budu provozili kroz grad, tražimo alternativno rješenje, znači najbliže kako da dođemo do mjesta ukopa. Svako vozilo će se pratiti prilikom izlaza vozila sa terena koje je kontaminirano, izvršit će se dezinfekcija točkova vozila do mjesta ukopa. Kad se završi istovar tih lešina, ponovo se vrši dezinfekcija vozila i pušta dalje kroz te dijelove grada, znači da ne opterećujemo centralni dio grada, nego ćemo pokušati dijelovima koji budemo u mogućnosti onog momenta kad se bude to provozilo. Što znači, inspektorat je spreman samo da dobijemo informaciju od javnog komunalnog preduzeća kada će se vršiti provoz tih lešina. I još sam dužna da napomenem da ćemo striktno voditi računa o evidenciji. Znači, obavijestila sam veterinarsku stanicu, odnosno na punktu veterinara veterinarske stanice Brčko, da mora voditi računa o evidenciji, o broju uginulih životinja, što znači koliko je utovareno kokoški, koliko svinja, bilo koje lešine, da znamo tačno sa tog područja koliko je prevezeno, odnosno koliko je ukopano. Jer mi na licu mjesta kad budemo istovarali te lešine, nećemo biti u mogućnosti da brojimo. Znači, prilikom utovara će se voditi ta evidencija, a dužni su i po zakonu da kontroliramo i tu evidenciju. Još bih htjela da napomenem, znači, pored ovih aktivnosti veterinarske inspekcije, tu su uključene i druge inspekcije. Imamo prijave klizišta. Mi sada evidentiramo sve prijave tamo gdje uspijevamo da dođemo. Za nas je kritično područje, znači Gornje Skakave, selo Štrepci, zatim Bunarić, Peškiri, tu zemljište još radi. Zatim imamo novo prijavljeno klizište u Gornje Skakavi, zatim imamo u Bijeloj, zatim ovdje smo u gradu kod mosta na Klancu imali prijavu, tako da smo jednostavno sad smo u situaciji da izlazimo na teren i utvrđujemo činjenično stanje. Mišljenje stručnjaka, građevinskih inženjera, da nije momenat sada za sanaciju, ali sve informacije koje smo prikupili, mi to prosljeđujemo odjeljenju za javnu sigurnost. Vjerujte da ni oni nisu u mogućnosti, vidite koje aktivnosti oni sada vode, znači neće moći ni izaći na lice mjesta da nešto se sanira. A mislim i treba poslušati savjet stručnjaka da nije vrijeme za sanaciju, zemljište još radi. Dalje, što se tiče sanitarne inspekcije, također vodimo računa o zdravlju ljudi i evo sad sam pripremala aktivnosti šta ćemo poduzeti na preventivnom djelovanju, što znači dosta osoba dolazi sa kontaminiranog područja gdje moramo voditi računa o objektima kao što su prihvatni centri, kao što se radi o zgradi vlade, o bankama, bolnicama, da vidimo mogućnost tog preventivnog
preventivnog djelovanja, da postavi se des barijere, znači nije se pojavila nikakva zarazna bolest, nije ništa, ovo je čisto preventivno, ćemo preporučiti higijensko epidemiološkoj službi koja će vršiti inače nama dezinfekciju i ovih točkova, ovih vozila što sam malo prije govorila, a također će biti prisutni i na ovoj grobnoj jami gdje ćemo vršiti ukopavanje ovih leševa. Znači, inspekcija je mobilna, htjela bih da spomenem još i vezano za rad tržišne inspekcije, jer smo imali strašnih dezinformacija, posebno je željela da kažem one informacije koje su došle do mene da je brašno, vreća brašna od 25 kg 36,95 maraka, tačno je da se radi o toj cijeni, ali shvatite, to je cijena puder brašna, najkvalitetnijeg brašna, gdje je ta firma nabavila 1. januara, imala je na zalihi 8 vreća po 25 kg po toj istoj cijeni, 18.5. kupljene su 4 vreće, 19.5. kupljena jedna vreća i na zalihi se nalazi jedna vreća. Doživjela sam osoba koja mi je anonimno prijavila, čak imam broj telefona te osobe, da mi se izvinula i na kraju rekla: gospođo, bili ste potpuno u pravu. Ja sam rekla da brašno za proizvodnju, odnosno za pravljenje kruha, je onog tipa po cijeni od 17 do 20 maraka. Onaj koji ima novaca neka kupi tu skupo puder brašno.